nakon kraćeg osluškivanja nisam mogao odoljeti ovoj današnjoj teme. Nije toliko bitna za vaš duhovni razvoj, ali pokazuje nadmoć čiste istine. Pa onda opet od toga imamo sigurno korist. Hvala ti, Isuse. I dalje je tema, riječ je tijelom postala, ali ovaj put prije Isusa Krista. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Ne bi vjerovali, naš Otac uvijek govori od prapočetaka, od kad je prvo biće izvuka izvan sebe. On je uvijek govorio. Oni su čuli u njemu njegovu, čuli u sebi njegovu riječ. Kasnije, nakon pada, oni više nisu čuli njegovu riječ. Tim više su bili u potrebi za njegovom riječju. I stoga je on koristio one koji su čuli riječ da donese riječ izvani onima koji više nisu čuli u sebe, jer su bili u potrebi za riječ. Jer kao što smo rekli juče, bez te riječi istine, oni koji su bez ljubave nisu mogli spoznati svoje stanje tame i kako ga promijeniti. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Eto, to je naša današnja tema. Mi ćemo ući na zanimljiv način, kad već ima ta objava. Naučit ćete nešto baš zanimljivo. I hvala ti, Isuse. Ajmo se mi odmah pomoliti. A, volimo te, Isuse. Volimo te, Isuse, jer mi u tebi vidimo Oca i koliko On nas ljubi. Imamo dokaz očeve bezgranične ljubavi kad gledamo tebe, Isuse, tvoj život na zemlji, tvoju žrtvu, Isuse. I to daje mir. I zato kaže u 2. Petrovo 1.2, obilovali milošću i mirom po spoznaji. O, hvala ti, Isuse. Tamo kaže Boga i gospodara Isusa Krista, ali to znači po spoznaji ljubavi koja se ukazala u Isusu Kristu. Obilovali milošću i mirom po spoznaji. Ako ne obilujete milošću i mirom, to znači da nemate pravu spoznaju o ljubavi koja je sebe pokazala u Kristu Isusu. I hvala tebi, Oče, na čistoj istini, gdje ti nama o toj ljubavi govoriš otvoreno po Ivanu 16.25 i uvodiš nas u svu istinu po Ivanu 16.13 i podsjećaš nas na ono što si rekao ranije po Ivanu 14.26 i daješ nam istinsku poduku, to jest podučavaš nas o svemu. Hvala ti na tome, hvala ti što nas toliko ljubiš. Ja se molim da svaka riječ večeras bude zgodna u duhu tvoje ljubavi, da otvara srca, da usađuje riječ duboko, da njeguje riječ dok ne donese željeni rod, a to je preporod kojemu prethodi istinska spoznaja. I zato te molim da riječ bude zgodna u svoj jasnoći božanske mudrosti, tako da da potrebno svjetlo duši, da razumije, da te spozna i da se odluči za tebe, da prizna svoje stanje odmaka i razlog za njega i da se pokaje zbog toga i na kraju da donese odluku za tebe, jer tek to daje duši potrebnu poziciju da primi u tebe snagu za stvarnu promjenu. I hvala ti, Oče, na tome. Oče Isuse, hvala ti na ljubavi, hvala ti na mudrosti. Ja se molim da svaka riječ također bude izgodna u sili duha, da prodire duboko pored svih utvrda koje neka sruši, pored svih sotonskih obmana, neistina, lažnih doktrina, ljudskog razmišljanja, oholosti, mudrovanja. Hvala te, nek to sve sruši pred sobom, tako da se riječ duboko usadi u dušu, kao u dobro tlo. I hvala ti se donese ne samo 30-orostruk ili 60-orostruk, nego 100-struk rod ljubavi, mudrosti i snage. Hvala ti, Oče, tako će biti. Volimo te i volit ćemo te još više. Amen. I dalje knjižica Isus jest Krist, treće nadopunjeno, prerađeno izdanje, radna verzija. Evo, ja sam danas proveo dosta vremena sa knjižicom i prošao sam je pola i zaključio je pola. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. Ovo je zadnja objava u to dosadašnjem dijelu kojeg sam zaključio. Ona je zadnja u poglavlju kojeg smo jučer načeli, a poglavlje se naziva i riječ je tijelom postala. Hvala te, Isuse. Mi smo se jučer bavili s onim što se događalo na zemlji kad je Otac išao u Isusu i govorio kroz Isusa, ali ovo je također zanimljivo, što se događalo prije Isusa, da li je i kako govorio, jer ovo bi svi trebali razumjeti, mi smo oduvijek u potrebi za riječju. Ta riječ je savršenim bićima davala dokaz njegovog prisustva, jer iako ga nisu vidjeli, mogli su ga čuti. I taj kontakt je njima davao neopisivo blaženstvo i to je bio upliv snage, ali ujedno i upliv svjetlosti koje bićima davalo mudrost. Oni su bili potpuno prosvjetljeni i to je normalno stanje savršenog bića koje živi u jedinstvu s Bogom. Hvala ti, Isuse, na tome. Ali nakon pada bića u stanju odmaka ili neljubavi više nisu bila prosvjetljena. Oni nisu spoznavala
sebe i oni su bili u potrebi, ako će se to stanje ikad promijeniti, da čuju riječ istine izvan, i zato on govori izvan. To što on nama govori izvan, to pokazuje na degradirano stanje bića. A hvala ti Isus. Ljudi su toliko degradirani kao pala bića da više ni ne poznaju taj proces. I kad neko dođe u kojem je taj proces ostvaren, što je normalno stanje, oni to optužuju kao djelovanje Satane. No pisana riječ je odmak. To je stanje pada. Ko što je vjera odmak i stanje pada? Vjera je odmak od istinitog stanja svjesnosti koje izvire iz ljubavi, gdje ti vidiš jasno, to se zove percepcija, to je mudrost. Vjera je otpad od mudrosti. I tako ljudi žive u stanju otpada na svim razinama i više ne razumiju više stvarnosti. Hvala ti Isuse, ali eto, ti nas ljubiš svejedno i dolaziš nam non stop u riječi da nam pokažeš put kako živjeti, da možemo promijeniti to nezadovoljavajuće stanje tame i slabosti i ponovo postati, hvala ti Isuse, ljubavi time prosvjetljene. Objava 8334. Zove se Tko je bio Abedan? I u zagradama Božje domaćinstvo, rasprava. Božje domaćinstvo, ili kako bi ja to sad bolje preveo, Božje upravljanje, je prva objava koju je Isus Krist diktirao u pero Jakob Lorbera, koji je jedan od najvećih kršćanskih proroka i vidioca, zašto imamo potvrdu i čisto istine. Jer u objavi 8909 kaže da je znanje koje on dao svijetu takvo da ga čini ovlaštenim da primi naslov ili naziv jednog od najvećih kršćanskih vidioca i proroka. Znači, on je ostavio bitno znanje čovječanstvu. No, to nije naša današnja tema. Ono nije lišeno pogreške, jer je on imao slobodnu volju. I kad god nije bio na ispravan način povezan, onda je bio podložan grešci. I njegovo otkrovenje ima grešaka, zbog čega ih otac ispravlja kroz Bertu Dude i kroz objave čiste istine. Ja stoga ponavljam, samo su objave kako ih je primila Berta Dude čista istina. Sve drugo što mi koristimo ima visok stupanj istine, ali ima grešaka. No na svjetlo čiste istine mi njih prepoznajemo i onda ih ko takve tretiramo. Stoga mi proroštva ne preziremo, duha ne trnemo, proroštva ne preziremo, sve provjeravamo, dobro zadržimo i svake se sjene zla klonimo. To je jasna uputa iz prvih Solunjana 5.19-22. To važi i za Lorbera. No, točno kako kaže, on je primio znanje, hvala ti Isuse, i volimo te Isuse. On je zaista ostavio svijetu vrstu znanja kojega zasigurno čini najvećim, to jest na osnovu kojeg se on može nazvati najvećim. Ne misli se da on najveći, nego to se kaže, može mu se dati taj pridjev da je po najveći vidioci prorok, i jest. No, ima grešak. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. On se dakle kao siromašan čovjek koji je podučavao violinu i oskudno živio, spremao za selidbu da dođe do Trsta, gdje je dobio ono što je cijelog života žudio, a to je mjesto na fakultetu da predaje muzički ili violinu. Oni su živjeli u Štajerskoj, to je sadašnje područje Maribora, tad je to bilo pod Austro-Ugarskom. I živjeli su oskudno i njemu je to bio ispunjen san. I tog jutra kad se spremao na put i nakon što je izmolio molitvu Gospodnju, on je čuo glas, uzme pero i piše. Poslušan to nagonjenju i glasu, on se sjeo i počeo je pisati. I nakon nešto vremena shvatio je da se to kroz njegovo pero objavljuje Isus Krist i da iz njega izlazi djelo. I kako je sjeo, nije se ustao sljedećih 25 godina. Hvala te Isuse. I ostavio je svijetu, evo, jedno od najvećih kršćanskih otkrovenja. I to doista jest tako. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Prvo djelo koje on zapisao ili koje je teklo kroz njegovo pero je baš spomenuto Božje domaćinstvo. Ja bi to sad preveo bolje. Božje gazdinstvo ili upravljanje bilo bi bolje. Iako je domaćinstvo dobra riječ. U toj knjizi ili u tom dijelu koje ima 3 puta 500 stranica
je naš otac kroz Lorbera objavio što se događalo sa ljudima, prvim ljudima na zemlji i naraštajima koji su proizašli iz njih sve do potopa. On je pratio povijest prvih ljudi. Hvala ti Isuse. Zato bi se to moglo nazvati Božje upravljanje. I tu se događala jedna zanimljiva situacija. Znači, među prvim ljudima se događa jedna, dogodila se zanimljiva situacija, a to je da se pojavio izvjesni Abedan. On se pojavio i onda je nestao. No dok je bio među njima, on je govorio i djelovao u takvoj mudrosti i sile da su oni konačno shvatili da se sam Bog Otac kroz njega njima objavljuje i prebiva među njima. I svaki put kad bi se oni njemu obraćali, oni bi mu se obraćali kao oče. I ja ću vama sad to pročitati kako to izgleda u praksi. Ja moram reći da je knjiga Božje domaćinstvo ili The Household of God na engleskom, dvije su od tri prevedene na engleski, čujem da treća nije jer ima grešaka, pa je zato nisu preveli, ali ove dvije za mene osobno predstavljaju najdivniju božansku poeziju što se izraža i ljepote tiče koju sam ja ikad imao prilike čitati. Znači, to nije do sad bilo nadmašeno. Ponavljam, prati povijest prvih ljudi na zemlji sve do potopa, to znači Adama i Evu i sve spomenute tamo u Bibliji, kako su se naravno rađali i kasnije razmnažali, selili i širili. Primjerice, evo ovako kaže, znači druga knjiga, četvrto poglavlje, 11. odlomak pa onda do 19. Znači imate sliku, prvi ljudi koji su doista živjeli na zemlji, Adam, Eva, cijela ekipica, Enoh, Metuzalem, Set i ostala ekipa. Tako snalaze se najbolje što znaju i umiju. I među njima se pojavi netko i tako zrači, ima takve govore, u takvoj sili djeluje da su oni konačno shvatili da je to ukazanje, utjelovljenje. Pa ovako to izgleda. Kaže on njemu, o oče, budi mi, govori Abedam, o oče, budi milostiv. Znači, objava je, tko je bio Abedam? O oče, budi milostiv i reci mi što da učinim, a da ti time dam ili ukažem bar donekle doličnu zahvalu za ovu beskrajnu milost. Jer kroz takvo utjelovljenje, oni su bili beskrajno blagoslovljeni. I oni su po tome što su u srcu osjetili i po njegovoj pojavi shvatili o kome se radi i onda su se na taj način odnosili prema njemu. A Abedam odgovori, slušaj dragi moj Lameh, zahvalnost koja mi, velikim slovom, najviše udovoljava se sastoji u tome da netko u potpunosti prepozna i prizna veličinu moga milosrđa i milosti prema njemu i u njemu i da se njegovo srce onda zauvijek zapali za mene i to na takav način da on osjeća kako ne može zbog veličine blagoslova izraziti taj osjećaj zahvalnosti koji rasplamsava njegovo srce sa najuzvišenijom i čistom ljubavlju prema meni. Pazi, to je zahvalnost koja me najviše udovoljava, to jest koja je meni najprijatnija. Jer tko god mi se i dalje može zahvaljivat, slavit me i hvalit, ta još nije ni počeo shvaćat beskrajnu veličinu blagoslova kojeg je primio od mene. Niti je prepoznao mene, velikog svetog davaoca, velikim slovom. Jer on, čim i dalje može koristiti svoj jezik na svjetovan način, još unutar sebe nije dosegnuo najunutarnije dubine istinske poniznosti. Pazi, ja nemam užitka u toj zahvalnosti jezika, čak ako je izrečena riječima najviših anđela. Ono što se može primijeniti na zahvalnost riječima, primjenjivo je također i na zahvalnost izraženu djelima. Tko god zamišlja da akcijama koje su u potpunosti u skladu sa mojom voljom
dokazuje svoju zahvalnost meni, također djeluje pod velikim nesporazumom. Jer što netko može učiniti u mojoj službi da ja to ne mogu postići bez njega? Kroz koga će onaj što vrši moju volju to postići? Zar nije moja snaga u njemu koja mu omogućava da ostvari ono za što mi on opet duguje najveću zahvalnost? Kako mi netko može zahvaliti kroz ono za što mi duguje hvalu nad svim hvalama? Stoga, tko god mi se želi zahvaliti na ispravan i najprijatniji način, neka mi se zahvali bez riječi, kroz ljubav i najdublju poniznost svoga srca. I ja ću pogledat na njegovu zahvalu i prihvatit ću je kao da je nešto ispred mene ili kao da to nečemu vrijedi. Eto, tako je on govorio. Još jedan dio bih htio pogledat. Ovo imam direktno s engleskog. Ovo sam ja ranije preveo. Ali ovo je baš zanimljivo. Hvala ti da vidite o čemu se radi. Znači, nakon ovog prijaznog ili toplog govora zahvale je uzvišeni Abedam. Abedam je bio jedan od njih kao normalan čovjek i onda je bio drugi Abedam i taj je ovdje uzvišeni Abedam, znači ovaj. Je taj uzvišen, taj se uzvišeni Abedam okrenuo Setu sa ljubaznim izrazom lica i rekao mu je: Set, sine moj, dođi ovdje k mom srcu koje te ljubilo još prije, čak prije nego što je sunce osvijetilo staze na ovoj zemlji. Ljubi me sa svim svojim srcem, ljubi oca koji je iz vječne ljubavi za tebe rasprostro široka nebesa nad zemljom i sunce i mjesec i sve zvijezde, tako da bi ti bio sposoban ukazat koliko li on iznimno dobar i sveti otac za tebe i da će on, da je on to zauvijek bio i da će on to ostati vječno. Ne misliš je, o moj ljubljeni Sete, da je dobro i utješno otpočinut na vječnom, svetom, očinskom srcu? I ti, Adame, također, dođi ovdje, svo troje, vas svo troje, i osjeti i kušaj kako je slatka i sveta, kako je slatka i sveta očeva ljubav, I kako li je ona utješna za umorna srca njegove djece. I tu su svi one pale na njegove, pod njegove noge i zazvali u najuzvišeniju ekstazi: o ti iznimno dobri i sveti oče. I nitko od njih više nije bio sposoban išta reći. Ali Abedam ih je podigao i rekao: moja ljubljena djeco, vi ste me često tražili. Tražili ste me teško i dugo. Da, tražili ste me iznad svih zvijezda, dok sam ja neprestano hodao među vama. Ali vi ste me bili nesposobni pronaći i prepoznat, jer su vaše oči i vaša srca uvijek bili usmjerene u daljinu, da bi tražile i ljubile njega koji je uvijek bio blizu vama, čak bliže nego što ste vi blizu vama samima, čak bliže nego ste vi sami sebi blizu. E sad ste me pronašli i iznimno ste radosni zbog toga. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I sad kaže: stoga ustanimo i krenimo prema kolibe i pogledajmo da li netko drugi treba našu pomoć. Dakle, da ponovim. Objava ili knjiga, kako hoćete, Božje domaćinstvo ili Božje upravljanje prati povijest prvih ljudi, od stvaranja Adama i Eve pa sve do potopa. I tako se dogodilo da se među njima u jednom trenutku pojavio stranac. On je došao jašući na leđima tigra. I onda je on bio među nama 3 dana i onda je nestao. No dok je bio, on je držao ovakve govore, tako je zračio, tako im se obraćao i tako su se oni njemu obraćali. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Iz toga se postavlja pitanje: tko je Abedam? Ovo je problem kojeg je teško učiniti razumljivim za vas,
jer se radi o događajima koji su se dogodili na zemlji u vremenu u kojem je postojala veza ljudi na zemlji sa mnom još mnogo veća nego u sadašnjem vremenu. Pazi. Jer su zbog poduke ljudi, kakva veza, pazi, kakva veza, jer su zbog poduke ljudi među njima boravile mnogi svjetlosni i ljubavni duhovi, dijelom također utjelovljene kao ljudska bića. To je bilo od početka pa će biti sve do kraja. Silaze svjetlosna bića, ne pali duhovi, hvala ti Isuse, da bi on kroz njih, jer oni mogu primiti svjetlo, jer imaju ljubav, jer nemaju kod pada kao pali, da bi mogli primiti svjetlo mudrosti i obasjati put nazad u očevu kuću za pale koji su u tami zbog neljubave. Mi to znamo i hvala ti Oče na čisto istine. Iako je to i u Isusovim riječima lako prepoznatljivo, jer on u Ivan 8.23 kaže: ja sam odozgo, a vi ste odozdo. Vi ste od ovog svijeta, ja nisam od ovog svijeta. Stoga, na ovoj zemlji prevladavaju oni koji su od ovog svijeta, pala bića, oni su došli odozdo kroz cijelo stvaranje, ali ima i oni koji su nepali, ostali vjerni Otcu i oni su došli po zadatku odozgo. Pa onda kaže, tko je bio Abedam? Ovo je problem koji je teško učiniti razumljivim za vas, jer se radi o događajima koji su se dogodili na zemlji u vremenu u kojem je postojala veza ljudi na zemlji sa mnom još mnogo veća nego u sadašnjem vremenu. Pazi, jer su, ovo je bitno, zbog poduke ljudi. I dalje je naša tema i riječ je tijelom postala. I mi smo jučer naučili zašto je tijelom postala. I mi učimo po putu na seminarima zato čista istina zašto su ljudi u potrebi za tom riječju koja mora postati tijelo, da on njih ne prisili dok su u stanju pada, pa i mora govoriti kroz ljudska usta, jer mi smo u potrebi za istinom i bez istine mi ne možemo postići naš cilj. I hvala ti Isuse, zato on uvijek govori i uvijek je govorio. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, jer su zbog poduke ljudi među njima boravile mnogi svjetlosni duhovi i mnogi svjetlosni i ljubavni duhovi, dijelom također utjelovljeni kao ljudska bića, pazi, a dijelom su silazile direktno iz visine do duše u duhovnom odijelu, ali ljudima vidljive također i kao tjelesno postojeći. E sad, vi to ne znate, ali je Rafael cijelo vrijeme bio aktivno u službi s Isusom, tijekom njegove trojpogodišnje službe, vidljivo prisutan, premda nije bio utjelovljen što se tiče rađanja, to je začeća i rađanja, nego je uzeo duhovno odijelo i boravio je vidljivo, iako je svjetlosno biće, među njima zajedno s Isusom i služio. O tome govori. Dakle, dijelom također utjelovljeni kao ljudska bića, a dijelom su silazili direktno iz visine do duše u duhovnom odijelu, ali ljudima vidljive također i kao tjelesno postojeći, koji su se međutim zadržavali na zemlji uvijek samo za kratko vrijeme, da bi osnažili ljude i u njima razbuktali ljubav za mene, njihovog Boga i Oca od vječnosti. Uvijek isto. Riječ da bi ukazala i razbuktala ljubav u onima koji su bez ljubave, bez čega bi propale. Zato riječ tijelom postaje. Jer oni više ne čuju sebe, jer su propali u materiju tijela i onda on njima dolazi izvan, ali ih ne smije prisiliti i zato im dolazi u ljudskom obliku i govori kroz njegova usta. Ali ja hoću da razumijete da je riječ bitna, da ona donosi istinu ljubavi onima koji su bez ljubavi, bez čega se oni ne bi mogli nazad promijeniti u ljubav i ne bi ostvarili svoj zemaljski zadatak i svrhu svog postojanja. Dakle, dijelom također utjelovljeni kao ljudska bića,
a dijelom su silazile direktno iz visine. Jel razumijete razliku? Svjetlosni svejedno silaze, ali nekad prođu kroz tijelo kao Isus, Marija, Krstitelj i ostali veliki, ali nekad u ovom slučaju to nije poznato ljudima, on samo uzme odijelo i on prebiva među njima fizički. Hvala ti Isuse, iako nije prošao kroz utrobu majke. Ali ljudima vidljivi također kao tjelesno postojeći, pazi, koji su se međutim zadržavali na zemlji uvijek samo za kratko vrijeme. Pazi, iz poglavlja 165, volimo te Isuse, kaže ovako, a što se, peti odlomak, Božje domaćinstvo, a što se tiče Abedama, ovo je druga knjiga, koji je tri cijela dana boravio među nama, vršeći mnoga čudesa. Tri dana je samo bio među njima. Dakle, koji su se međutim zadržavali na zemlji uvijek samo za kratko vrijeme, da bi osnažili ljude i u njima razbuktali ljubav za mene, njihovog Boga i Oca od vječnosti. Sva ova svjetlosna bića su bila prosvjetljena snagom moje ljubave. Stoga su imala svjetla i snage u izobilju, te su također sukladno zračile na bližnje. A hvala ti Isuse. Tako da su ih oni prepoznali kao nešto nadnaravno i bili su blagoslovljeni što mogu boraviti u njihovoj blizini. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Duhovno stanje ljudi, samo sekundu. Evo vidi isto poglavlje što smo ga čitali, znači 162. Hvala ti Isuse. Samo da čujete dio komentara. Nakon onog što smo malo prije čitali, kad su svi pali na pod zbog onih riječi i sad je on se odmakao od njih, oni kažu: nakon ovih riječi oni su napustili kolibu, ali je petorica nakon što ih je šest napustilo, započeli jedan drugog pitati: tko je ovaj stranac i odakle je došao? On je samo došao. A? Ponavljam, oni ne prolaze kroz utrobu majke. On obuče odijelo, ali to odijelo svejedno njima kao tjelesno odijelo. I zato se objašnjava ono što je Isus nakon toga njima rekao: dotaknite me, iako to ne razumiju zašto. A on je svejedno bio duh. On to objašnjava u velikom Ivanovom evanđelju, da oni uzmu iz eteričnih supstanci koje su u zraku, koje su kao prasubstanca materije, i on ubrzanim putem, ono što za zemlju i materiju treba dugo vremena, on skupi svojom voljom i napravi materijalno tijelo. Svojom voljom. I ono je za njih materijalno tijelo, ali on nije prošao kroz utrobu majke. Puno mi toga ne znamo, hvala ti Isuse. Puno mi toga ne znamo. I onda ne znamo i donosimo krive zaključke. Zato su one, premda Isus već nije bio tijelo, nego duh, mogli njega dotaknuti. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. A on nije ima tijelo ono kako je ima prije, nego on je već bio uskrsnuo. Zato što može za potrebe kratkotrajno iz etera uzeti substance koje su prasubstanca materije, svejedno je sve sadržano, tako on može i materializirati hranu, tako objašnjava. Sve to u zraku, sve substance koje su kasnije zgusnute u materiji, i on svojom voljom može njih sakupiti u hranu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. To je viši stupanj postojanja i to je ljudima nepoznato, njima izmiče jer ne poznaju tu zakonitost. Znači, kaže on, ko je ovaj stranac, odakle je došao? Zar nije on isti koji nam se pridružio te večeri, zajedno sa Abedamom, ovim normalnim, koji se vratio? On izgleda kao normalan čovjek. Odakle mu takva mudrost? Mi ga među nama nismo nikad ranije vidjeli. A njegov govor je najčudniji kojeg smo ikad čuli. O, hvala ti Isus. Ajmo mi još, ja imam još sam nešto preo da vi vidite kako je on govorio. Znači, ajmo iz početka. Prvi ljudi na zemlji, povijest, sve do potopa, od Adama i Eve i njihovo razmnožavanje i širenje. I onda se pojavi među njima
zanimljivo postojanje koje zrači čudesno iz kojega, jer kad je to postojanje, on ima sferu. Vi ste ovdje zahvaćeni s mojom sferom, pa osjetite razliku. Možeš misliti kad je božansko utjelovljenje u punini, koja je to sfera. Tako da oni osjećaju, njima je u srcu objava. I kad on progovori, to su riječi najuzvišenije mudrosti koje čovjeka iznutra presvjedoče, iznutra, ti znaš. I njegova djela su čudesna. Ali je bio kratko među njima i onda je opet nestao. Ali pazi njegov govor. Nakon ovog govora, to je Božje domaćinstvo, druga knjiga, 66. poglavlje. Nakon ovog govora i svete poduke od strane Abedama, uzvišenog, Horidel, preplanjen svojim beskrajnim osjećajem zahvalnosti, padne dolje. Znači, kad, to je to. Jer ja, mislim, recimo, ja sam više puta doživio da ljudi samo padnu pod moje noge. Nekad im se Isus ukaže u meni, ali nekad samo padnu jer su preplavljene. I ovi sa strane, normalno, koji su tvrdog srca, to ne razumiju. Znači, kad ta sfera djeluje, na meni je nekad veće, nekad manje pomazanje. Ali kad je veće pomazanje, onda je sfera jača. I to je zračenje božanske ljubavi. I to dušu dotiče na taj način da ona osjeća nešto ko prezaljubljenost. I ona se predaje. I onda oni padaju pod moje noge. To je izvjesna vrsta obožavanja, ali to ne mogu razumjeti neupućeni, jer ja niti uzimam slavu, niti je tražim, ali ja njih razumijem. A pogotovo kad vide Isusov lik, kad ja nestanem u svjetlo, što se događa također. Jel ovi razumijete? E stoga, onda, on je preplavljen svojim beskrajnim osjećajem zahvalnosti i padne dolje ispred Abedama, jecajući od velike ljubavi i radosti koja nastaje iz nje. Zamisli to. Pa takva ga ljubav preplava da on jeca i radosti. To je upliv. A na visinama nije bilo nikog čiji su srce i oči ostali suhe. Ali zanemarujući sve to, Abedam s mjesta naloži Horidajlu ustat govoreći. Znači, pitanje je, objava 8334, tko je bio Abedam? Hvala ti, Isus. Ali zanemarujući sve to, Abedam s mjesta naloži Horidajlu ustati govoreći. Horidajl, uspravi se. Ako si u svom srcu pun ljubavi i poniznosti, to je više nego dovoljna zahvalnost. I ležanje na zemlji se može sasvim zanemariti. Jer što se tiče izvanjskih kretnji, one su predamnom odvratnost, a ranije nego meni ugodna vrlina. Posebice ako bi netko mogao misliti kako će suza u oku, prouzročena bolnim trenutkom, za mene biti dovoljna. Kad je srce ranije sebe jako malo okupiralo sa mnom. Ili druge kao pobožne kretnje ili geste, u svezi kojih su srce, duše i duh koji prebiva u njemu, u njoj često potpuno nesvjesne i na koje se prema tome ni najmanje ne obraća pažnja. Osim ako za te pobožne fizičke kretnje nije postojao zaista živući i ponizan uzrok. No ja kažem vama svima i ostalima, Abedam govori, kako sam ja najsavršeniji duh. Prema tome, ko mi ne dođe u duhu svoje ljubave, zaklinjući me i zahvaljujući me u istom duhu ljubave, uistinu ja ga neću pogledat i udovoljiti njegovoj zamolbi, sve dok on sebe nije u potpunosti ponizio i ušao u svoj unutarnji svijet, prinoseći mi novu, živu žrtvu čiste ljubavi u srcu svoje duše, gdje prebiva živi duh, drevni potomak moje vječne ljubave. Hoće reći iskra božanske ljubavi kao dio vječnog Oca Duha koja prebiva u svakoj duši ta iskra. Pošto se ne može reći kako o svemu što se dogodilo i što se dalje događa, vaš duh ne zna ništa. Baš suprotno tome je slučaj. Tako da ste kao duh vi sad potpuni gospodari u vašoj kući, misli na tijelo. I prema tome me ljubite u svim vašim dijelovima. I prema tome me ljubite u svim vašim dijelovima. Kakvo bi značenje ležanje na zemlji trebalo imati? Hvala ti, Isus. Ja ti kažem, moj voljeni Horidajl, ostave takve stare, isprazne navike na miru, koje jedino pripadaju nižim predjelima, i uzdigni se da budeš slobodan čovjek.
Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ali onaj koji sva koljena savija predamnom, neka ih savija u duhu i svoje istine, što znači uvijek pravilnoj poniznosti srca, a ne koljena svojeg tijela, kod kojih je malo važno da li su ispravljena i savinuta. O, hvala ti Isuse. Jer hodajući svatko ukazuje kako može savinuti svoje fizičko koljeno ako to želi. Prema tome, ako bi savijanje fizičkog koljena bilo dovoljno za mene ili mene zadovoljavalo, hodanje amo tamo bez briganja za išta drugo bi bila dovoljna molitva. Što bi meni trebalo znači savijanje koljena i ležanje na zemlji s vaše strane, djeco, kojima sam svima dao živući duh? Gledajte, životinje također mogu savijati zglobove svojih nogu i ležati dolje na zemlji. Ako me želite slaviti na takav način da nema razlike između vas i životinja, kakva bi razlika onda mogla postojati između vas i životinja kao takvih? Hoće reći, životinje savija uz globove i leže na podu. Zato gledaj, moj dragi Horidael, i svi vi, kako je beskorisno i glupavo takvo izvanjsko služenje meni. Zato ga ovdje nema. Ovdje, i samo to je kršćanstvo, se mi klanjamo njemu u duhu i u istine. O, hvala ti Isuse. Jer to je što on traži od nas, Ivan 4:23-24, jer on je duh. I on traži takve klanjaoce ili obožavatelje koji mu se klanjaju u duhu i svoj istine, a ne kretnjama koje često, da ne kažem uvijek, skrivaju iskvareno srce. I tu su samo prikaz zbog drugih ljudi. O, hvala te Isuse. I volimo te Isuse. Prema tome, u budućnosti, zato gledaj, moj dragi Horidael, i svi vi, kako je beskorisno i glupavo takvo izvanjsko služenje mene, živom, vječnom Bogu, jedno mrtvo štovanje, ljubav i obožavanje vašeg svetog najvoljenijeg Oca, koji vam je osobno dao živu dušu i unutar duše vječni duh sve ljubavi i istine koja izlazi iz nje. Prema tome, u budućnosti ostavite po strani sve što je beskorisno i mudro koristite svoje tijelo i njegove udove kad je to potrebno. Ali što se mene tiče, neka se vaši udovi odmaraju baš kao da nemate ni jednog od njih. Vi pomoću vašeg tijela ne možete učiniti ništa meni ugodno, jer ja sam duh. Međutim, ako zaista želite uzdići k meni vaše tijelo, uključujući vaš duh, koristite vaše udove iz moje ljubavi u vama u bratskom služenju, to jest da bi služili svoj braćo, braći, što mi je jedino ugodno, i ja ću gledat na dijela vašeg tijela kao na dijela duha vaše ljubave, za što ću vam dati zasluženu nagradu. Budite potpuno sigurni u ovo. Samo sa vašim udovima vi ne možete učiniti ništa što će mi ugoditi, već jedino sa vašim srcem i sa u njemu prebivajućim živim duhom. Zaista, kaže vam sad, tko god svom bratu da komad kruha ili jabuku, krušku, orah, bobu grožđa ili ovcu, kravu, junca, magarca ili odjeću ili kuću, a ipak ne iz srca, već iz određenog osjećaja nužne obaveze, u mojim očima on nije ništa dao svom bratu. A ja dodajem, a na van mu je dao, to je kretnja tijela. A, hvala ti Isuse. I ja neću obratiti pažnju ni na njega, ni na njegov dar, pa bio on veći od planine. Ali tko ima malo, neka to rado daje bratu iz svoje izdašne ljubave. I ja vam kažem, ako bi to bilo samo pola oraha, ja ću na to gledat kao da je bilo riječ o cijeloj zemlje. Sad svi znate što morate činiti da bi mi odali počast. Djelujte s time u skladu i više se nikad nećete morat žaliti kako ja nečije molbe ostavljam bez odgovora. Eto, tako je govorio Abedan. Iz čega sam ja zaključio, hvala ti Isuse, da je Otac bio u njemu, među njima prisutan i govorio kroz njega.
Pa da mi vidimo kako objave to tumače. Duhovno stanje ljudi u to vrijeme je međutim bilo jednako tako podvojeno kao i sad. Što to znači? Pa to znači da ima zloče u sebi kao i nešto dobrog, i da muku muče s tom zločom, i da su preslabi zbog te zloče, napravi nešto trajno dobro i hvala ti Isuse, i da se u sebi lome, i to je stanje ljudi. Nije li tako? I u tom stanju mi smo u potrebi za pomoć i odozgo, i zato silazi on, to jest ulazi u tijelo. Hvala ti Isuse. I zato se spuštaju svjetlosni duhovi da ukažu put, da kroz njih oni prime snagu koja njima nedostaje, baš zbog pada. Duhovno stanje ljudi u to vrijeme međutim bilo jednako tako podvojeno kao i sad, jer ih je teret prvobitnog grijeha još držao na tlu, tako da su uvijek iznova podlijegali nižim nagonima. Hvala ti Isus. Koji danas? A isto tako su tijekom njihovog zemaljskog života trebale sazjeti do te mjere da nakon svoje smrti ne prestignu u kraljevstvo nižih duhova, znači u paklove, nego da mogu biti primljeni u predvorje pakla, jer do silaska Krista vrata kraljevstva nebeskog nisu bila otvorena i nijedno biće, to smo objašnjavali sad na seminaru u Zagrebu, nijedno biće od pravednika koji su živjeli na zemlji nije moglo ući u kraljevstvo svjetlosti bez obzira koliko dijela pravednosti činile, ali nisu završili u paklo, nego su u predvorju pakla u sumraku čekali na iskupitelja. I njihov zadatak je bio tijekom života na zemlji toliko se razvit koliko je moguće da ne idu nazad u pakao, nego da budu u predvorju pakla do spasitelja koji je bio najavljen, koji kad dođe silazi k njima, i one koji su ga čekali i živjeli život ljubavi prema svojim mogućnostima on uvodi na nebo, kako smo sad objašnjavali tumačeći 1. Petrovu 3.18 i 19, kad je Isus nakon smrti u duhu sišao najprije u niže krajeve zemlje i tamo propovijedao evanđelje, najprije odmah u predvorju pakla, onda kasnije u paklu. Amen. Znači, do te mjere da mogu biti primljeni u predvorje pakla, da oni tako za vrijeme zemaljskog života vode jedan bogobojažljiv način života i da im zato također bude pružena pomoć u svakom pogledu, jer nisu svi živjeli takav bogobojazan način života zbog spomenute podvojenosti i velike prisutnosti zla kod pali bića. Ja sam stoga, kaže Otac, uvijek iznova slao svjetlosna bića, odnosno nepale prvobitne duhove među ljude da ih podučavaju. Mi smo i dalje na teme i riječ je tijelom postala, a ja hoću da vi razumijete zašto je nužno da tijelom postane. Zato što oni koji su u tijelu pala bića tu riječ ne čuju u sebi, a bez riječi istine ili svjetla mudrosti ne vide put ili stazu koja ih izvodi iz stanja tame, hvala ti na svjetlo, i vodi nazad u očevu kuću, nego će bez te riječi, ako ostanu tame, ići nazad u bezdan, hvala ti Isuse, i promašiti veliku milost zemaljskog postojanja. Ja sam stoga uvijek iznova slao svjetlosna bića, odnosno nepale prvobitne duhove među ljude da ih podučavaju. Što da ih podučava? Pa da im skrenu pozornost na moju volju. A oni koji su onda ispunjavali volju, moju volju, također su budili u sebi ljubav za njihovog Boga i Stvoritelja. I ljubav je također privlačila mene kao vječnu ljubav, a ja međutim ja sam kao ljubav, međutim ja sam kao ljubav nisam bio biće zamislivo ljudima. I dalje on kao ljubav nije biće zamislivo ljudima, ali se on kao ljubav nama objavio Isus da ga mi možemo vidjeti, to je zamislit. I zato je Isus, Ivan 1.18, objavio ljubav da mi možemo zamislit, vidjet. I isto tako u Ivanu 14.9, ko vidi mene, vidi ljubav. Isto ga je po Kološanima 1.15, Isus slika nevidljive ljubave. O tome govori. Međutim, ja sam kao ljubav nisam bio biće zamislivo ljudima, ali su me mogli čut. Ajde vi stanete. Mi ćemo doći vjerojatno do poglavlja da je ljubav nedokučiva.
Je li vi možete zamisliti ljubav van od neke forme? To vam je jednostavna vježba. A ne možete. Vi uvijek to vežete na formu. E pa tako i našeg Boga i Oca. A On je ljubav. I ako imate krivu formu, idolopoklonstvo. A volimo te Isus. A samo jedna prava forma. Isus koji je Krist. A volimo te. Sve drugo je idolopoklonstvo. Iako u srcu idolopoklonstva je ipak poklonstvo. Ali ako nije istiniti i živi Bog, a to je Isus Krist, 1 Ivanova 5.20, onda su idoli 1 Ivanova 5.21. Vidite li gdje je Satana u klizi? Zašto je važan ovaj seminar? Da vi znate da Isus jest Krist. O, hvala ti Isuse. Da je to forma kroz koju i u kojoj mi pristupamo Bogu i Otcu. Nema važnijeg znanja, o, hvala ti Isuse od toga. Jer je baš to što Bog nije bio vidljiv u prapočecima, bio razlog za pad, izgovor za pad, izgovor za pad. Razlog je bio odbijanje ljubavi zbog oholo, izgovor za pad. I On im je sad dao to u Kristu Isusu. Poklonstvo, obožavanje je nužno. Ali pazite kome se poklanjate. Jer to je štetno. O, hvala ti Isuse. To će biti super tema kad dođemo do ljubavi. Ja. Imamo mi objavu. O, volimo te Isuse. Volit ćemo te još više Isuse. Evo, samo što te nismo volili još više. Hvala ti Isuse. Objava 1747. Zove se Tajna vječne ljubave. Dok učit tajnu vječne ljubavi nadilazi ljudsku sposobnost. I tako neće nikad biti moguće jednom čovjeku sebi predočiti Boga kao samu ljubav. Nema šanse. Stani i razmisli, da li ti možeš zamisliti ljubav van neke forme? O neprijatelju. Ne neprijatelju, nego o neprijatelju. O ne. I to rješava problem samo kad razumiješ bit. Zato mi upiremo, još ćemo upirati, još dva dana najmanje. Ono važno, da je božanstvo nedokučivo, nedohvatno, nevidljivo. Ali da duša žudi kontakt s njime. Ona se žudi poklonit. I ako se ne pokloni pravome, poklonit će se krivome. I zbog poklanjanja Lucifer je došao do pada. I danas se mnogi poklanjaju Luciferu koji je sad Satana i opet padaju. E, zato je važno da vi znate tko je on. I kome se treba pokloniti? Pred kime se koljeno prigiba? Jel' ovo vi razumijete? Ovaj narod je idolopoklonički. Jer ne znaju kome se treba pokloniti. I propast će zbog toga. I zato čista istina. O, hvala ti, Oče, na čisto istine. Ovo je svjetlo koje Otac i svoje ljubavi spušta u tamnu dolinu sjenki smrti. Da ponudi ruku spasenja onima koji su na putu propasti zbog idolopoklonstva. On je Bog istiniti, Isus Krist. On je Bog istiniti život vječni. Njemu se klanjaj, a drugo su idoli. Dječice, čuvajte se idola. 1 Ivanova 5.21. Doćemo mi još. Ovo je važna tema. Međutim, ja sam kao ljubav nisam bio biće zamislivo ljudima, ali su me mogli čut. Ma riječ ovdje kaže čut, a ja vam kažem osjetit. Ali su me mogli čuti. Moja riječ je odjekivala u onima koji su u sebi probudili ljubav. A tako su me ponekad mogli čuti praoci, kad je bilo potrebno da im budu priopćeni savjeti o njihovom vođenju života. Pazi. A onda su se također na zemlju spuštala svjetlosna bića koja su uzimala ljudski oblik. Ovo ćete danas naučiti. Mi ćemo danas predavanje nazvati anđeo njegovog lica ili njegovog prisustva. To je biblijski izraz. I ja bih vam sad mogao dokazati da je Isus stvoreno biće ili anđeo samo po Izaiji 63.9. Ali se danas nećemo toliko fokusirati na taj dio. Ali ipak da znate, Isus je stvoreno biće. On je posuda kroz koju je Bog sišao i kroz njega djelova, ali Isus surađiva s njime jer je slobodno biće i zbog njegovog slobodnog načina života i zbog žrtve je on proslavio ljubav
na križu i ljubav je njega proslavila i uzela ga kao lik, jedini, kao svoje lice do vječnosti. Ali Isus bio stvoren, on je bio anđeo. On je svjetlosno biće. Pazi ovo. Ha, volimo te Isuse. Slušaj ovo. Aj možemo čitati Izaju 63 pa ćemo 7 do 9. Ja ću vam naglasiti zašto će se današnje predavanje zvat anđeo gospodnjeg ili njegovog prisustva ili anđeo njegovog lica, jer on nema lica, ali u anđelu koji je ispunjen sa njime, jer mu je anđeo privržen i odan u ljubavi, o hvala ti Isuse, on se pokaže. I zato Isus kaže: tko vidi mene, vidi Oca. Isus je anđeo njegovog lica. Pazi, slavit ću gospodnju milost, slavna, Izaja 63:7-9. Slavit ću gospodnju milost, slavna gospodnja djela, nakon svega što nam je učinio gospod, i veliku dobrotu prema Izraelovoj kući, što ju je njoj iskazao, pazi tu dobrotu, po svom milosrđu i po svoj velikoj milosti. Pazi ovo. Jer je on rekao: doista su moj narod sinovi koji neće iznevjerit nikad. Pazi, tako im je postao spasitelj. U svakoj njihovoj tuzi bio je i on tužan, ali ih je spasio anđeo njegova lica. A hvala ti se, ma ko je, da to nije možda Isus, a? Ajo. Današnja propovjed na pouku svem narodu, a pogotovo učenima, anđeo njegovog lica, primite k znanju, Isus je stvoreno biće, on jest jedan od uzvišenih anđela, si išli po zadatku, ali to više nije. Anđeo njegovog lica, ista riječ na hebrejskom, lice i prisustvo. Jer on jest prisutan, ali njima nije. On se njima mora ukazat da im bude prisutan zato što su otpadnici. Volimo te Isuse. Anđeo, ali ih je spasio anđeo njegovog lica, u svojoj ljubavi i milosti on ih je otkupio, podigao ih i nosio u sve dane u davno doba. Volimo te Isuse. Ja se nadam da se vi ne sekirate, da nemate nervozu u želucu, što mi ovdje dokazujemo na slučaj po pismu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Znate, ovo jest riječ Božja. Ovo jest, premda jest zbog ljudske ruke nakrivljena i nije više skroz čista, ali je duh svemoguće gospoda u njoj i ona daje istinu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Ja sam stoga uvijek iznova slao svjetlosna bića, odnosno nepale prvobitne duhove među ljude, da ih podučavaju i da im skrenu pozornost na moju volju, a oni koji su onda ispunjavali moju volju, također su, to je zašto ih šalje, također su budili u sebi ljubav za njihova Boga i stvoritelja, i ljubav je također privlačila mene kao vječnu ljubav. Međutim, ja sam kao ljubav nisam bio biće zamislivo ljudima, ali su me mogli čuti. Moja riječ je odjekivala u onima koji su u sebi probudili ljubav, a tako su me ponekad mogli čuti praoci, kad je bilo potrebno da im budu priopćeni savjeti o njihovom vođenju života. Pazi ovo. A onda, ili također, su se na zemlju spuštala svjetlosna bića koja su uzimala ljudski oblik i kroz koje sam se ja kao otac, kao vječna ljubav mogao osobno izraziti. Hvala ti Isus. Hoćemo ovo iz početka. A onda su se također na zemlju spuštala svjetlosna bića koja su uzimala ljudski oblik i kroz koje sam se ja kao otac, kao vječna ljubav mogao osobno izraziti. Ta svjetlosna bića su anđeli, razumijete, to je anđeo, je svjetlosno biće ovdje. Dakle, ova moja prisutnost na zemlji,
kakva, pa da su svjetlosna bića silazila, nije bila postanak čovjekom. Jer mi ovdje obrađujemo postanak Boga čovjekom u Mesiji, u Rijeci na seminaru, knjižica 34. I sad ovdje kad je on, osim što je postao čovjekom, sad taj čovjek postao Bogom, pa se sad mi odnosimo prema tom Bogu u Kristu Isusu. To što je on u anđelima silazio po duhu, to nije bio postanak Boga čovjekom, jer oni nisu bili čovjeci. Kaže se ljude, oni nisu bili čovjeci, oni su bili ukazanje. O, hvala ti Isuse, ljudima vidljiva. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Nije bila utjelovljenje mog izvornog bića u jednom čovjeku, nego je bila i uvijek će ostati, nego je bila i uvijek će ostati samo jedan čisto duhovni proces u kojem vječna ljubav, roditelj svih stvorenih bića, pazi, ljudima otkriva sebe, jeste spremni, u jednom duhovnom obliku, privremeno vidljivom ljudima. A volimo te Isus. A volimo čistu istinu. A hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Ja volim što je ta mudrost neistraživa. Ponovljeni zakon 29.29. Tajne stvari pripadaju Gospodu, a ono što je objavljeno nama i našoj djeci zauvijek, ali pusti sad ovo objavljeno, tajne stvari. Joj, koliko ima tajne u njemu. I zamisli da u vječnost da te on otkriva ova čudesa. Ha, volimo te Isuse. I nikad kraja. A? Zamisli to. Vječno čudesa na čudesima. A? Vječno nove čudesne tvorevine. A? Evo recimo, mi smo navikli na ružu i ja primijetim, cure se baš nekako smekšaju kad prime ružu i sad to uveni nakon dva dana i onda sjeta. Evo sad samo zamisli da ruža ne vene. Evo samo to zamisli. A onda zamisli da mijenja boju svaki tjedan. A zamisli da tu i tamo muzika izlazi iz nje. Sve to ima u očima stvar. Zamisli to. A hvala ti. I tako da u vječnost. A? A hvala ti Isuse. Slušaj. Dakle, ova moja prisutnost na zemlji nije bila postanak čovjekom, nije bila utjelovljenje mog izvornog bića u jednom čovjeku, nego je bila i uvijek će ostati samo jedan čisto duho. Abedam je bio čisto duhovni proces. Koji? U kojem vječna ljubav, roditelj svih stvorenih bića, ljudima otkriva sebe u jednom duhovnom obliku, privremeno vidljivom ljudima, odnosno u kojem su ljudi, ja dodajem, mogli čut njegovu riječ. I evo ga opet. I riječ je tijelom. Ja hoću da vi razumijete zašto. Zašto? Jer oni se fokusiraju na utjelovljenje, promaše cijelu bit. Isus nije riječ koja je postala tijelom. U Isusu je riječ postala tijelom. I ta riječ je uvijek postala tijelom, ali nikad na način kako je u Isusu postala. Jer riječ je postala tijelom kad god je on govorio prorocima. Inače ne bi bila Božja riječ, o hvala ti Isus. Ha? Inače bi bila Ezikijeleva riječ. Hvala ti. U jednom duhovnom obliku, privremeno vidljivom ljudima, odnosno u kojem su mogli čut njegovu riječ, ili također u kojem su ova svjetlosna bića dopustila ljubavi u sebi govoriti. U kojem riječ koja ima svoje ishodište u mene, znači proces, duhovni proces, u kojem riječ koja ima svoje ishodište u mene, inače ne bi bila Božja riječ, putem duhovnih bića ispunjenih ljubavlju, sebe čujno izražava ljudima. E, o tome se radi u Ivanu 1:14. Ovdje, što se Isusa tiče, ovdje ćete sad vidjeti u svezi koga se ovo tiče. Jeste ovo razumjeni? Duhovni proces u kojem riječ koja ima svoje ishodište u mene, putem duhovnih bića, pa dodajemo koji su u duhovnom obliku privremeno vidljivim ljudima, ispunjeni ljubavlju,
primaju riječ koja sebe čujno izražava ljudima. Pa ajmo sad mi da vidimo u Bibliji jel imamo neku takvu situaciju. Idemo na 16. poglavlje Postanka Hagara i Ishmael. Pa kaže: O, volimo te Isuse. Tu ima jedan meni od najdražih stihova, a to je Postanak 16.13. To je jedno od njegovih imena. O, hvala ti Isuse, El Roy. Jer neki misle da on koliko ima imena, da ih toliko ima. O, ne, hvala ti Isuse, svako ime pokazuje jedan dio njegove osobnosti ili karakteristike njegovog djelovanja. Ovdje El Roy, svevid. Neki možda misle da je on previd, pa da on previdio što će Satana napraviti, pa da mu se potkrala greška i da će Satana pobijediti. Ali oni krivo tumače Postanak 16.13. On nije El Previd, nego El Roy, El Svevid. E sad ću se dignuti. A hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Isuse, mi volimo što se mi dobro zabavljamo i mi volimo tvoju riječ. Jer ja nekad stičem dojam da ljudi misle da ja ne volim Sveto pismo. O, hvala ti Isuse. O, hvala tebi Isuse što si ti meni u trenutku kad se ja napustio svoju roditeljsku kuću. Postanak 12, slika Abrama koji izlazi iz roditeljske kuće, zavičaja, po upute, ide u nepoznatu zemlju, to je početak preporoda. Jer je preporod novo stanje za stanje duše. Hvala ti Isuse. Što mene iza prvog ugla nisu ko Pinokija dočekali lija i mačak i odveli u cirkus pa da mi izađu magareće uši i repi, da više izgubim ljudski govor i da njačem i da me na kraju proguta kit. To hvala ti Isuse koji predstavlja pad u bezdan, nego me dočekao dobri Svedenborg i otvorio mi je riječ. Ja od početka znam da je sveta od unutra sve do slova. Ja to znam od početka. Koja su čudesa u riječi. O, hvala ti Isuse. Ali ja isto tako znam kako je pisana. I gdje se potkrada greška kod onih koji ne znaju. Hvala ti Isuse da je to božanska, ne ljudska objava i čitaju prirodnim očima. Hvala ti Isuse na riječi Božoj Svetog pisma. Dakle, Saraja, žena Abramova, nije mu rađala djece, a imala je sluškinju Egipćanku imenom Hagaru. Tad reče Saraja Abramu: Znaš, Gospod mi je uskratio djecu, uzme dakle moju sluškinju za ženu, možda po njoj dođem do djece. Abram presta na riječ Sarajinu. I Saraja, žena Abramova, uze Hagaru Egipćanku, svoju sluškinju. 10 godina nakon što se nastani Abram u zemlji Kananskoj i dade Abramu svom mužu za ženu, znači sluškinja Sarina, Sarajina. I on oženi Hagaru i ona zatrudnje, a kad ona, Hagara, opazi da je trudna, prezre svoju gospođu. Tad reče Saraja Abramu: Uvredu što mi se nanosi ti si skrivio. Naravno. Ha, hvala. Čekaj, ona je rekla: Evo ti žene, hvala ti Isuse, pa imaj s njom djece. Jer tako bi to kod Židova trebalo biti. Hvala ti Isuse. I on sad nju oženi, ima s njom dijete, a ova mu je to rekla i sad ova nju prezije, sad je on kriv. Ma, hvala ti Isuse. Ha. Hvala ti Isuse, volimo. Dobre, uglavnom Abram je kriv, ti si kriv. Abram je dakle, ti uvredu što mi se nanosi, ti si skrivio. Ja te dadoh svoju sluškinju za ženu, a ona sad kad vidi da je trudna, mene prezire. Gospod neka sudi meni i tebe. Abram odgovori Saraj: Pa tvoja sluškinja u ruci je tvoja, čini s njom kako ti je drago. I Saraja stade s njom strogo postupat, te ona pobježe od nje. E pazi, anđeo Gospod nađe na studencu u pustinji, na studencu na putu u Šur. I upita je, pazi, anđeo Gospodin: Hagaro, sluškinjo Sarajna, odakle dolaziš i kamo ideš? Ona odgovori: Bježim od Saraje, svoje gospodarice. A anđeo Gospodnji joj reče: Vrati se gospodarice i podvrgni se vlasti njezinoj. I još reče anđeo Gospodnji: Umnožit ću tvoje potomstvo tako da se neće moći prebrojiti od množine. I dalje joj reče anđeo Gospodnji:
Eto sad si trudna i rodit ćeš sina kojemu nadijen ime Išmael, jer Gospod usliši tvoj vapaj. On će biti čovjek sličan divljem magarcu i njegova će se ruka dizat na svakoga, a svačija na njega. Prkosan će stajat u blizini sve svoje braće. Pazi, tad ona prozva Gospoda koji je bio s njom, govoreći, ti si El Roy, svevid. Jer reče ona, ja zaista vidjeh onoga koji je gledao za mnom. Zato se zove studenac, onaj studenac živoga, velikim slovom, koji je gledao za mnom. Znači El Roy. On leži, kako je poznato, između Kadeša i Bereda. Znači, da rezimiramo, odbjeglo Hagari se ukazao anđeo Gospodnje, to je ukazanje kojega ona vidjela i kroz njega je sam Gospod progovorio. To je anđeo njegovog prisustva ili anđeo njegovog lica koji je njoj u za nju vidljivom obliku dao riječ Gospodnju i zato je ona to mjesto nazvala Hvala ti Isuse. Ona je najprije rekla, ti, tad ona prozva Gospoda koji je bio s njom, ne anđela. To je anđeo njegovog prisustva. Stoga ona vidi anđela, a čuje njega. I onda ona onoga koji joj se objavio naziva El Roy, velikim slovima, El Roy, njega, ili svevid. I onda kaže, ti si Bog gledanja. Jer reče ona, ja zaista vidjeh onoga koji je gledao za mnom. Zato se zove studenac, onaj, ne studenac anđela Gospodnjeg, nego studenac živoga koji je gledao za mnom. Dobro, idemo, još ćemo pročitati dva mjesta da razumijete princip. Idemo na Suce, drugo poglavlje. Tad dođe anđeo Gospodnji od Gilgala u Bokim i reče, ja sam vas izveo iz Egipta i doveo vas u zemlju za koju sam se zakleo vašim ocima. Mislim, ovaj anđel se baš usokolio, ste primijetili? A? Koliko ja znam, ja sam Gospod Bog, izlazak 21-6. Ja sam Gospod Bog, koji te izveo iz Egipta, iz kuće ropstva. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Ne klanja im se i ne služi. Tako kaže. A vidi sad anđela kako se usokolio. Ta dođe anđeo Gospodnji od Gilgala u Bokim i reče Izraelcima, već su, ja sam vas izveo iz Egipta i doveo vas u zemlju za koju sam se zakleo vašim ocima. Obećao sam, neću prekinuti svojega saveza s vama do vijeka. A vi ne smijete sklapati savez sa stanovnicima te zemlje, nego morate srušiti njihove žrtvenike, ali ne poslušaste moje zapovjede. Zašto to učiniste? Zato ja kažem, neću ih odagnati ispred vas. Oni će vam biti protivnici i njihovi će vam idoli biti zamka. Kad tako izgovori anđeo Gospodnji svim sinovima Izraelovim, stade narod glasno plakat i zato prozvaše ono mjesto Bokim i oni tamo prenesoše Gospodu žrtvo. Dakle, ovdje objašnjava, još ćemo jednu zgodu koja bi trebala također biti svima poznata, ali evo nešto od Svedenborga kojemu je bilo objavljeno kakav se proces ovdje odvija. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Nebo i pakao 254. poglavlje, Emanuel Svedenborg kaže, na koji način Gospod ispunjava duhove sa svojim aspektom, znači sa svojim božanskim aspektom, je također bilo ukazano. Duh, znači anđeo, ispunjen sa božanskim od Gospoda, znači duh ispunjen duhom Božim koji je od Gospoda u njemu, ne zna drugo nego da je on Gospod i da je božanstvo ono koje govori. I to se nastavlja sve dok nije završio govoriti. Nakon toga on percipira i priznaje kako je on duh i da je govorio od Gospoda, a ne od sebe samoga.
O, hvala ti Isuse. I pošto je ovo bilo stanje duhova koji su govorili s prorocima, oni su rekli kako je Jehova ili Jahve bio koji je govorio. Duhovi su čak sebe nazivali Jehova, kao što se može potvrditi ne jedino iz proročkih, već također i iz povijesnih dijelova riječi. Ovo sam vam dao sad nakon dva čitanja, da mi budete svjesniji prilikom trećeg čitanja. Hvala ti Isuse, samo da dođemo do njega. Volimo te Isuse, evo tu ćemo. Gideon, 6. poglavlje sudaca. Kad su Izraelovi sinovi opet činile što se Gospodu nije sviđalo, dade ih Gospod u ruke Midijancima za 7 godina. Teška je bila ruka Midijanaca nad Izraelom i sinovi Izraelovi bježali su ispred Midijanaca u gorske jame, pećine i utvrde. I kad bi Izraelci posijali, dolazili su Midijanci, Amalečani i sinovi istoka i udarali bi na njih. Oni bi se utaborili protiv njih i poželi bi rod zemlje sve do Gaze. I nisu ostavljali hrane za Izraelce, ni ovce, ni vola, ni magarca, jer su dolazili sa svojim stadima i šatorima. Dolazili su kao jata skakavaca. Nije bilo broja ni njihovim devama. Dolazili su u zemlju da opustoše. Izrael je bio od Midijanaca ljuto potlačen i zavapili su Izraelovi sinovi Gospodu. I to je tako s ljudima. Ovo je slika ljudi koji su primili Krista i počeli osvajati blagoslove koje je mi Krist osigurao na križu, a onda su se okrenuli idolopoklonstvo. Ovo sve ima duhovno značenje koje se matematički točno odnosi na stanje naše duše, ali mi to nemamo vremena sad obrađivati, niti je to naša današnja tema, ali nema zareza koji je slučajno zapisan, a da ne preslikava stanje duše. Stoga Izrael je duhovni čovjek na putu preporoda ili postanja božanskim. Jednom kad je primio Krista, on ulazi polako u pustinju, kasnije u obećanu zemlju, počinje pri svoje blagoslove i onda se uzoholi i počne se baviti sa stvarima s kojima se ne bi trebao baviti i onda odbije Božju milost, izloži se neprijateljima i onda ga oni sliste i onda idu svakakve muke i nevolje, dok ga to ne slomije i on se ponovo ne ponizi i okrene Gospodu i ljuto ih tlači i nema napretka, nema sreće, nema mira, sve se raspada. To je stanje ovih koji su potlačeni, to je sotonsko djelo, ne križ, nego pak prokletstvo i sotonski jaram. I onda kad zavapiše Izraelovi sinovi Gospodu za pomoć protiv Midijanaca, posla Gospod Izraelovim sinovima proroka koji im navijesti: ovako veli Gospod Bog Izraelov, ja sam vas izveo iz Egipta, izveo sam vas iz kuće sužanstva, ja sam, evo ga sad opet, sad je ovako Gospod. Samo kaže anđeo da je on ih izbavio. Ja sam vas izbavio iz ruku Egipćana i svih vaših tlačitelja. Ja sam ih ispred vas odagnao i dao sam vam njihovu zemlju i ja sam vam zapovjedio. Ja sam Gospod Bog vaš, ne štujte bogove Amorejaca u čijoj zemlji stanujete, ali vi ne poslušate mojega glasa. I ako ljudi ne čuju glasa da je Isus Krist taj Bog i da se njemu klanjaju, onda su poraženi od neprijatelja, što su satonske sile i zli duhovi, i onda je stanje ovako kako jest oko nas, razumijete? To je zato što se klanjaju idolima, ne spoznaju, ne priznaju jedinog Boga i ne vrše zapovjed koju im je dao. Čisto da znate, to nije križ nego prokletstvo zakona kao posljedica kršenja božanskog reda ljubave. Hvala te Isuse. E pazi, tad dođe anđeo Gospodnji. Hvala ti se. Kak je došao? Pa vjerojatno sa gradskim prevozom. Ima mjesečnu kartu u Zetu. Tad anđeo Gospodnji sa mjesečnom kartom u Zetu dođe 17. na okretište i sjede pod hrast kod Ofre, koji je prepadao Ebizeru Joašu, a sin je njegov Gideon mlatio pšenicu na tijesku da je osigura od Midijanaca. Pazi, njemu se prikaza anđeo Gospodnji i reče mu: Gospod je s tobom, hrabri junače. A Gideon mu odgovori: molim, gospodaru moje. Kad je Gospod s nama, zašto nas nađe sve ovo? Gdje su sva njegova čudesa što su nam ih pripovijedali naši oci kad su govorili: Gospod nas je izveo iz Egipta?
A sad nas je ostavio Gospod i predao nas ruke Midijancima. A Gospod se okrenu k njemu i reče, čekaj. Znači, anđeo Gospodnji mu se prikazao i onda mu je počeo govoriti kao Gospod. I sad pismo više ne kaže anđeo, nego Gospod se okrenu k njemu. Koji Gospod? Pa koji mu se ukazao? U anđelu. Gospod se okrenu k njemu i reče, idi u toj svojoj snazi i izbavi Izraela iz ruku Midijanaca, ja te šaljem. A on mu odvrati, oprosti gospodaru moje, čime ću izbaviti Izraela, eto, moj je rod najmanji u Manaševu plemenu, a ja sam posljednji u svoj obitelje. A Gospod mu odvrati. Koji? Pa anđeo Gospodnjeg prisustva, koji je toliko ispunjen sa božanskim aspektom da ni ne zna drugo nego da je Gospod i govori kao Gospod, jer je pun Gospoda i ovaj ga čuje kao Gospoda i obraća mu se kao Gospodu, e to je bio Abedan. Gospod mu odvrati, ja sam s tobom. I ti ćeš pobiti Midijance kao jednog čovjeka. A on mu reče, ako sam našao milost u tvojim očima, daj mi znak da si to ti koji govoriš sa mnom. Pa ne ide odavle dok se ja ne vratim k tebi i ne donesem ti svoj dar i ne stavim ga predate. A on odgovori, čekat ću dok se ne vratiš. Tad ode Gideon iz gotovi jare, zatim jednu efu brašna za beskvasne kruhove, meso stavi u košaricu, juhu stavi u lonac, donese mu pod hrast i postavi pred njega. A anđel mu Boži reče, uzmi to meso i te beskvasne kruhove, stavi ih na onu stijenu i juhu izli na to. On učini tako. I anđel Gospodnji pruži kraj štapa što ga ima u ruci i dotače se mesa i beskvasnih kruhova. To je materializacija bila. Jer ovaj je donio materijalni kruh, materijalno brašno i materijalno juhu, a on je njega dotako materijalnim. Ja hoću da razumijete da je njegovo prisustvo u ovom slučaju materializacija, ali ne utjelovljenje. I da je ta materializacija kratkotrajna i da on uzima materiju iz etera, gdje se sve fine čestice sastoje, koje inače čine materiju, ali se do pojavka materije u ovom slučaju zahtjeva dugotrajan proces, a on to svojom voljom napravi. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. I anđeo Gospodnji pruži kraj štapa što ga ima u ruci i dotače se mesa i beskvasnih kruhova. I tad se podiže oganj iz stijene i spali meso i beskvasne kruhove, a anđeo Gospodnji iščeznu ispred njegovih očiju. Ode. Tad vidje Gideon, pazi, ovo je bitno, da je to bio anđeo Gospodnji. Jao, Gospode svemogući, povika Gideon, vidio sam Gospodnjeg anđela licem u lice. Hvala ti se. A Gospod mu odgovori, mir neka je s tobom, ne boj se, nećeš umrijeti. Zato što oni znaju da nitko ne može vidjeti lice Gospodnje i ostati živ. Ali ovo lice Gospodnje nije ono lice Gospodnje. Jer ono lice Gospodnje, Izlazak 33:20, ne govori o ovom licu Gospodnje. Ovo je utjelovljenje, prikazanje za njih koje je prilagođeno. A on govori o njegovom osobnom prisustvu bez ograničenja, kad se biće susreće sa elementarnom silom i s kojom ako se susretne on bi zamro. Razumijete? Tako da on ovdje sebi ne proturječi kad razumiješ prirodu stvari, a za neupućeni um pismo proturječi. Jer na jednom mjestu kažeš, niko ne može vidjeti mog lica, ostaje živ, a ovdje kaže, vidio sam i ostao sam živ, tj. On kaže, nećeš umrijeti. A Gospod mu odgovori, mir neka je s tobom, ne boj se, nećeš umrijeti. I Gideon načini ondje žrtveni Gospodu i nazva ga, Gospod je mir. Hvala ti Isus. Do dana današnjeg stoji, volimo te Isusa, stoji on još u ofri koja pripada Abiezrejcima. Hvala ti Isuse. Stoga mi vidimo, kad dobro pogledamo, da se u pismu Starog Zavjeta
ovaj proces ponavlja i da je to bio način kako je Otac koji je duh i ljubav i mudrost prilazio svoje djece da bi ih uputio, da bi im se ukazao i posvjedočio o svom prisustvu i brizi za njih. I da je on to činio tako da bi anđela ispunio sa svojim prisustvom, anđel bi sišao po zadatku i onda bi se materializirao iz etera. I onda bi on bio materijalno na kratko vrijeme prisutan. I onda bi iščezao. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. I zato je on mogao dotaknuti ovu žrtvu i ona je izgorjela prirodnim plamenom i zato su učenici mogli dotaknuti Isusa iako se to dogodilo nakon uskrsnuća. Hvala ti Isuse. I on više nije imao fizičko tijelo, jer ne znam da li ste primijetili, fizičko tijelo ne može proći kroz vrat. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Čisto da znate, vraćamo se na objavu, ali ja ću pročitati ovo što smo do sad čitali da vidite gdje se nalazimo. A onda su se također na zemlju spuštala svjetlosna bića koja su uzimala ljudski oblik i kroz koje sam se ja kao Otac, kao vječna ljubav mogao osobno izraziti. One su silazile, a on je govorio. Dakle, ova moja prisutnost na zemlji nije bila postanak čovjekom. Nije bila utjelovljenje mog izvornog bića u jednom čovjeku. Jer one nisu bile čovjeci. Kaže se ljude. Jel' ovi razumijete? Mislim razlikom. Nego je bila i uvijek će ostati samo jedan čisto duhovni proces u kojem objašnjava vječna ljubav, roditelj svih stvorenih bića, ljudima otkriva sebe u jednom duhovnom obliku, ste spremni, prevremeno vidljivom ljudima, odnosno u kojem su mogli čuti njegovu riječ, ili također u kojem su ova svjetlosna bića dopustila ljubavi u sebi govoriti, u kojem riječ, opet proces, koja ima svoje ishodište u mene, putem duhovnih bića ispunjenih ljubavlju, sebe čujno izražava ljudima. Otac je tako govorio ljudima. Pazi, kao što također sad iz mene zrači struja ljubavne snage koju primaju i prosljeđuju najviše svjetlosna bića. Samo što su ova svjetlosna bića silazila na zemlju, pazi, evo ga, i kroz svoju volju i svoju snagu sebe činila vidljivim ljudima. Kažem, on objašnjava u velikom Ivanovom evanđelju ovaj proces, to je dakle iz etera on svojom voljom uzme supstance koje se onda ubrzan je proces. Objašnjava da je sve već prisutno u eteru. Koja su kroz svoju volju i svoju snagu sebe činila vidljivim ljudima, budući da je njima bilo moguće sve, kao i mene, jer su stajali u mojoj volji i bili uvijek jedino izvršitelji moje volje. A ova bića, evo ga, nisu ostajala vidljiva ljudima. Dok je Isus, u kojem sam se ja utjelovio kao čovjek, bio vidljiv svima na zemlji. A to je i ostao sve do svoje smrti. A također i nakon njegove smrti jest i ostaje biće koje je za sva moja stvorenja postalo vidljivi Bog. I evo nas opet, ne bi vjerovali do Isusa. A hvala ti Isus. Ovaj čin postajanja Boga čovjekom u Isusu jest i ostaje jedinstven. Iako sam prethodno, ja sam, kao vječna ljubav, bio često prisutan ljudima. Ali budući da je čovječanstvo još stajalo pod teretom prvobitnog grijeha, ja se nisam mogao utjeloviti u nikakvom obliku, nego sam izabrao za sebe neku formu po mojoj volji, koja je međutim uvijek mogla biti samo duhovna haljina jednog od najviših svjetlosnih bića. Dok je čovjek Isus došao na svijet bez prvobitnog grijeha,
i kroz ljubav i patnju u potpunosti produhovio svoje ljudsko tijelo. I stoga je mogao postati prebivalište za mene na način da se može govoriti o utjelovljenju, o očitovanju mojega duha ljubavi u Isusu, o postanku Boga čovjekom. Otac je rado govorio iz onih visokih bića koja su silazila prvim ljudima. Odgovara na pitanje tko je bio Abedan. Otac je rado govorio iz onih visokih bića koja su silazila prvim ljudima, jer ova su bića uvijek predstavljala jedino moju riječ koju su primala izravno od mene putem zračenja ljubavi. I stoga je iz njih govorio otac, kao što se vidi ovdje. On ovdje govori u autoritetu oca. On njih zove djecom. On govori kao svemogući. On govori kao onaj koji je rasprostao nebo i zemlju. On govori kao onaj koji njih ljubi još od kad oni nisu hodali zemljom, dok još sunce nije obasjavalo zemlju. Hvala ti Isuse. I stoga iz njih govori otac, kako još i danas, sad govori o Berti Dude, ja osobno govorim putem od mene, ja osobno govorim putem od mene odabranog alata, čiji prvobitni grijeh je otklonjen kroz Isusovo djelo otkupljenja, kojeg međutim ne treba smatrati Bogom, samim ocem. Govori o Berti Dude. Znači, ja i danas koristim, jer on, kad on kroz objave, ko što vidite, on govori ja. Ali ta ja se ne odnosi na Bertu Dude, jer ona nije ta koja ovo govori, jer to njoj ne pripada. To vidi čak i nepripremljeni um. Dobro, gdje je onda problem? Problem je u tome, ili rješenje, što nije ona koja govori, nego on kroz nju govori, kao kroz pripremljen alat koji mu služi kao pisar u ovom svijetu, da oni koji ga ne čuju i ne vide, mogu vidjeti zapisano ono što on objavljuje, a njima se u srcu njima je u srcu skriveno. I stoga on govori, ona zapisuje. Ali on je Bog, a ona nije, a riječ je Božja. Jel' ovo razumijete? Znači, premda on govori kroz nju, ona nije Bog, a ono što je izgovoreno je riječ Božja. I stoga iz njih govori otac, kako još i danas ja osobno govorim putem od mene odabranog alata. Hvala ti Isuse, čiji prvobitni grijeh je otklonjen kroz Isusovo djelo otkupljenja, kojeg međutim ne treba smatrati Bogom, samim ocem. Shvatite to, da sam ja sam ili osobno riječ, i da riječ također uvijek svjedoči o ocu, ali da će omotač putem kojeg odzvanja riječ uvijek biti jedino posrednik od oca prema njegovom djetetu. Shvatite to, da sam ja sam riječ, ja sam sam riječ, ili ja sam sama riječ, ili ja osobno sam riječ, i da riječ također uvijek svjedoči ocu, jer je očeva riječ, ali da će omotač, ovo je bitno, znači omotač putem kojeg odzvanja riječ uvijek biti jedino posrednik od oca prema njegovom djetetu, dok je međutim čovjek Isus kroz njegovo djelo otkupljenja i kao najčišći prvobitni duh mogao prihvatiti mene u svoj punini, jer sad su me također trebali moći vidjeti. Prije nisu mogli, zato što su bile neotkupljene. Otkupljeni ljude, dok je prethodno za još neiskupljena stvorenja bilo nemoguće gledati mene samoga. Uvijek sam jedino želio pomoći onima čija su srca bila voljna ljubit, koji su na zemlji dosegli barem stupanj da mogu ući u predvorje pakla, gdje su isprva ostali do Isusovog djela otkupljenja. Zato je on sišao najprije u duh. A onda sam ih ja, nakon moje smrti na križu,
mogao prenijeti u kraljestvo svjetla i blaženstva. U Isusu sam ja sam postao čovjekom. Jer Isus je imao vidljivi omotač kojeg je međutim on sam produhovio, ali koji je morao ostati vidljiv za moja stvorenja da bi me mogli gledat u mojem kraljevstvu. I tako zadovoljite se ovim objašnjenjem, odgovara na pitanje tko je bio Abedam. Da je moja očinska ljubav do duše uvijek obitavala među ljudima, gdje su oni sebe oblikovali na način da ja sa mojom ljubavlju više nisam ugrožavao njihovo postojanje. Ali ova moja ljubav se uvijek održavala unutar granica u onim formama koje su do duše zaklanjale moju prvobitnu supstancu, ljubav, jer su oni sami bili duhovna bića koja su mi pripadala, znači ne pala, a koja su sebe učinila jedino ograničeno vidljivim ljudima. To znači na izvjesno vrijeme, kao što je bila moja volja. Ali ljudima su nosili dokaz mene samoga, nosili su im moju riječ. Ali sama riječ još nije bila postala tijelom, što se dogodilo tek u Isusu, u kojem sam ja sam izvršio djelo otkupljenja da oslobodim ljude od grijeha i smrti. Hvala ti, Isus. E sad imamo još jedan tekst, samo da ga nađemo, koji govori o tome kako su oni shvatili njegovo prisustvo tri dana, njegov odlazak i tko je bio. Znači 165. poglavlje, pa kaže ovako. Hvala ti, Isus. Što se Abedama tiče, koji je tri cijela dana bio među nama, vršeći mnoga čudesa, naše mišljenje u svezi njega je točno kako slijedi. Abedam je dvostruko biće. Čak bi ja rekao trostruko biće. On je dvostruko biće, budući su u njemu očigledno i ljudska i božanska priroda sebe izrazile. Ljudska priroda, što se tiče njegove pojavnosti, koja je imala which had our form to which it, koja je imala naš oblik, znači ljudski, sa kojim se podudarala u svemu kompletno, i božansku prirodu u njegovim riječima i djelima. Jer za njega se riječ mogla smatrati kao jedno ostvareno djelo. Znači oni gledaju, Abedam je bio i nesto. To je i biblijski potvrđeno, ali kaže, on je bio dvostruko, čak trostruko biće, dvostruko, jer je u njemu očigledno bila ljudska priroda, mi vidimo ljudski oblik, nalik našemu potpunosti, ali i božansku prirodu, jer kod njega je riječ ostvaren čin. To znači što bi on rekao, dogodilo bi se kao i u slučaju Isusa. Da budemo sigurni, običan čovjek može također razmišljati i željeti mnoge stvari, ali njegove misli i namjere su jedino jako suptilne tvorevine i kao takve se nikad ne mogu očitovati izvorno, nego jedino uz naporni dodatak ili uz jako puno napora uloženog uz pomoć mehaničkih i organskih sila kroz koje je onda naše unutarnje stvaranje imitirano iako nesavršeno. Znači i mi možemo nešto zamisliti i onda nastojimo to postići i onda koristimo svakakve mehaničke sprave i onda imitiramo to što je u nama bilo zamišljeno, ali nesavršeno. A on kaže i bude. Stoga mi možemo, na primjer, razmišljati i onda izgovoriti savršenu travu, kao vlad trave, koja je u nama, tako reći, već stvorena, ali mi je ne možemo na nijedan način postaviti izvan nas tako savršeno, onako kako o njoj razmišljamo, buduće naše biće jedino uvjetovano i prema tome iz nužnosti ograničeno. Stoga, mi ne možemo stvarati po primjeru ili kako sam
po primjeru kojega je pokazalo samo Božje biće, znači onim putem kako samo Božje biće stvara, nego jedino na najmanjem opsegu unutar ograničenja našeg vlastitog bića, baš onako kako božanstvo čini unutar granica njegovog vlastitog bića. Ali stvari su totalno drugačije s Abedamom, koji je bio nitko drugi nego Jehova, sposoban se očitovati u bilo kojoj forme. Jer kroz ljudsku formu Abedama je božanstvo djelovalo iz njegove beskonačnosti, tako da su kroz Abedamova usta, tako da ono što je izašlo kroz Abedamova usta bilo ostvareno djelo. Razumijete razliku? E tako se vidi da li je božanstvo, i tako je Isus činio. Hvala ti Isu, jer on bi umnožio kruh, nije li? On kaže i bude. Mi mislimo, kažemo i ne bude, i onda se mučimo naporno, i onda bude deformirano to što smo smislili da bi moglo biti. Jel vidite razliku? Ovo je sad nakon Abedamove posjete. Hvala ti Isus. Jer sve stvari gledane od strane nas ne mogu biti ništa drugo nego misli i riječi, koje također i u beskonačnom božanstvu mogu biti prisutne u beskonačnom broju, i kad izgovorene od strane samog božanstva, one moraju biti vidljivo prisutne poput onih misli i riječi u nama koje smo mi izgovorili sa jednom većom odlučnošću za, ali unutar nas. Jer mi možemo unutar nas zamisliti i reći, ali to se neće ostvariti, ali mi s tom odlučnošću možemo u našem unutarnjem prostoru napraviti. Ali budući da smo mi deformirani u unutrašnjem prostoru, odvojeni od njega, mi to možemo samo zamišljati, ali dok mi to ne budemo mogli ostvariti, ništa se ne događa. Ali kako budemo savršeni, će se moći događati. Jer postajemo sve više jedno s njime i božanski, i onda je taj proces i u nama aktivan. Razumijete razliku? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Znači preskačemo, kad bi čovjek to uspio, onda bi on mogao na izvjesnoj skali to učiniti kao i samo božanstvo. Stoga božanski učinak leži ne u samoj suštini čovjeka, nego u jedino u Božjoj suštini, koji je želio sebe izraziti na ovaj, na ovaj ili onaj način u čovjeku. Znači mi također imamo božanski element, i neki koji su bliže božanstvu, onda oni mogu taj element više izraziti. Ali to ukazuje na potencijal koji je u nama. Ali kad smo mi jedno s njim, ili kad on djeluje kroz nas u potpunosti, ovdje kroz Abedama ili kroz Isusa kasnije, onda je to samo božanstvo koje očituje božansku kvalitetu, kaže i bude. I sve mu je podložno, njegovoj volji, razumijete? Znači mi smo ti bogovi u nastajanju, a on je već taj. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro, sad objašnjava Enoha, koji je nešto bio više više ispunjen božanstvom, to nas toliko ne zanima. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I onda kaže, prethodno smo mi rekli da je Abedan također kao trostruko biće, i to zahvaljujući činjenicu da je sam Abedam, da sam Abedam sadržava božansku moć u njezinoj punoći, budući se on pojavio sa apsolutnim autoritetom kao najčišća ljubav Božja, i onda iz ovog autoriteta on govorio i djelova kao samo božanstvo u svoj njegovoj punine, i sve mu je bilo podložno. I on je znači govorio i djelovao kao da je božanstvo u njemu, u svoj punini bilo podložno njemu, a ne on božanstvu. I to je isto objašnjeno kroz objave. Hvala ti Isuse. Znači mi kad smo jedno s njime, mi možemo činiti što hoćemo, i onda kad mi hoćemo, on učini. I mi to možemo i kroz molitvu.
mi na taj način njega prisilimo na djelovanje, ali moramo biti s njime u jednakoj volji. Znači, mi možemo njega prisiliti ili povući u djelovanje ako smo na pravi način u jedinstvu s njime, recimo kroz molitvu. Razumijete? On će uvijek uslišiti molitvu. Stoga, kad smo mi toliko jedno s njime u duhu, onda on čini ono što mi hoćemo, jer je naša volja odvojena od njega, a mi činimo njegovom snagom. I na taj način mi našom voljom prisvajamo njegovu snagu kako hoćemo. I to isto tako potvrđuje kroz objave. To potvrđuje kroz objave, da mi možemo biti tako moćni da možemo s njegovom snagom činiti što hoćemo. E to je izvorno stanje. Stanje bogova, malim slovom. Hvala ti Isuse. Znači, ovo je baš zanimljivo. Znači, tko je bio Abedan? Znači, ranije smo rekli da Abedan bio kao i kao trostruko biće, znači ne samo božanska priroda, ljudska priroda vidljiva, božanska po djelovanju, a to zahvaljujući činjenici da je ovaj sami Abedan sadržava božansku moć u njezinoj punini, budući se pojavio sa apsolutnim autoritetom iz najčišće ljubavi Božje, i iz ovog je autoriteta on govori, djelovao na način da je božanstvo, kao da je božanstvo u svoj punini bilo njemu podložno, a ne on podložan božanstvu. I to je normalno stanje u najvišem stupnju, jer ti koristiš božansku snagu kako ti hoćeš, ako si stopljen s njim u njegovoj volji. Ali imaš potpunu slobodu i individualnost. Hvala ti Isu. Budući da ovo ne sumnjivo tako, Abedam je trostruk, naime, samo božanstvo, budući ljubav, nadalje, aktivna svemoć Boga samoga, jer je riječ iz čiste ljubavi, i konačno sama ljubav, budući je samo božanstvo u svojoj njegovoj punini moći i snage. Oh, hvala ti Isuse. Dobro, nekako smo preživjeli ove engleske prevode i ove malo komplicirane tekstove. Hvala ti Isuse, ali smo se dobro zabavili, je li tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. U svakom slučaju, naučili smo da je naš Otac uvijek govorio, da mu je stalo. I dok nije Isus išao i u njemu riječ, on je govorio i praocima, govorio drugima koji ga nisu mogli čuti do sebe. Hvala ti Isuse. Govorio im je tako. Hvala ti Isuse, da bi se anđeo spustio i on bi kroz njega govorio. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. I taj anđeo se naziva anđeo njegovog lica i njegovog prisustva. On ne bi znao da je drugo nego sam Gospod, i govorio je ko Gospod, i oni su mu se obraćali ko Gospod. On bi se materializirao za njih na kratko vrijeme, uzeo bi vidljivi oblik, tako da bi ga oni mogli čuti i vidjeti. Hvala ti Isuse. I to je bio Abedan. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. No, to nije bila riječ koja je postala tijelom u Isusu Kristu. To nije bio postanak Boga čovjekom, ali je svejedno Bog Otac govorio kroz njih. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. I volit ćemo te još više Isusa. Amen.